Citigroup, američka komercijalna banka sa 101 godinom tradicije, u nedelju je podnijela sudu zahtjev za zaštićenim stečajem, nakon što je kreditna kriza iscrpila sve fondove, a pomoć vlade od 2,3 milijarde dolara nije uspjela. Njujorška Citigroup, bankarska holding kompanija koja osigurava kredite, leasing i konzulting za mala i srednja poduzeća, djeluje u više od 50 zemalja i prema navodima s njezine web stranice nalazi se na popisu 500 najvećih kompanija u SAD-u. Kompanija je podnijela zahtjev u Saveznom stečajnom sudu u Njujorku, u kojem navodi da joj je imovina 71 milijardu dolara, a dug 65 milijardi. Prema planu preustroja, CIT očekuje da će ukupni dug smanjiti za 10 milijardi dolara i ojačati svoju likvidnost. Glavni direktor kompanije i arhitekt njezinog izrastanja od tromog industrijskog kreditora u važnu novu financijsku kuću odstupit će s dužnosti krajem godine.